E sad, ono što je Ruža rekla, mi smo to i nećemo se po svaku cijelu baviti politikom, a ćemo se baviti na naš način. Rećemo i radit ćemo ono što mi vjerujemo. I se nećemo baviti. E sada, u Saboru situacija je katastrofalna, kako to promijeniti izborima, da. S tim da ja ću reći, evo, neću se složiti sa kolegom Ljubićem, iako nisam na tu čvrstog stava, ali ne postoji izborni sustav koji bi Hrvatskoj donio promjenu. Ne postoji. Ja, svi znate mane ovog izbornog sustava. Ja mogu govoriti o manama ovog predloženog izbornog sustava. Govorilo sam o preferencijalnom glasovanju. Ja sam za to da se razumijemo. Ali, znate li vi, na primjer, evo vas, često spominje moj kolega, o kojem nemam loše mišljenje, Hasanbegović, kao primjer za preferencijalne glasove. Znate li koliko je on dobio prvi put preferencijalnih glasova? Tek nekoliko stotina. Kad nitko nije znao za njega. I da ga Karamarko nije stavio visoko na listu, nikad ne bi ušao u Sabor. I nikad ne bi znali za njega. Kao što ni Hrvoje Zekanović ne bi imao priliku biti u Saboru da me netko nije stavio na listu. Dakle, jedino zajedništvo u ovom dijelu političkog spektra, koje radimo mi sa Konzervativnom strankom, sa brojnim pojedincima i inicijativama, mnogi nam se pridružuju, imamo stvarno jednu veliku, veliku priliku, povijesnu priliku, da u ovom jednom konzervativnom, kršćanskom, suverenističkom dijelu političkog spektra napravimo pravu opciju. Jednu opciju koja će biti vjerodostojna i koja je vjerodostojna. I po svaku cijenu vjerodostojna, a sve ono drugo je sporedno. Dakle, opciju koja ne pegla imidž, opciju koju nisu bitni mediji, nego opciju koja će napraviti ono što treba po svaku cijenu.